Bolest nikad ne spava. Ona se širi i prilagođava. Izaziva bol i patnju. Bolest nikad ne spava. Stoga ne smijemo usporiti, jer svaki čovjek koji se bori s bolešću zaslužuje najbolju priliku za život. Bolest nikad ne spava. Zato se borimo s preprekama, razočaranjima i trenucima u kojima se čini da naši napori nemaju smisla. Bolest nikad ne spava. Ali znamo, ostanemo li ustrajni, rezultati će biti vidljivi. Inovativna terapija omogućila je da danas dvoje od troje ljudi s rakom živi godinama, a ne mjesecima. Umjesto smrtne presude, pacijenti s HIV-om uz inovativne lijekove danas mogu kvalitetno živjeti. Inovacije koje tek dolaze mogle bi promijeniti tijek Alzheimerove bolesti. Iako se ponekad čini da nema spasonosnog rješenja, to je cilj zbog kojeg nema predaha. I nećemo stati dok svijet ne postane zdravije mjesto za sve.